Ured općine Vagale u dijelu prihoda odnosno plan izvršenju visini od 8.208.793,96 KM-ova ili 92,21%. Ulazeći u strukturu prihoda općine Vagale ostvaren u 2019. godini, zamjenik gradonačelnika općine najveći značaj ima porast prihoda od poreza na dohodak kod nesamostalne djelatnosti, što je uzrokovano jednim dijelom porastom broja uposlenih, a sa druge strane porastom plaća postojećeg broja uposlenih. Dakle, u skladu sa navedenim korist su imali kako zaposlenici, tako i kantralni i uposlenski budžeti, obzirom da se ovaj prihod ostvaren na području svake općine dijeli između kantona i općine u omjeru 65,54% u korist kantona i 34,46% u korist općine. Osim toga, primjetan je porast poreza na dohodak po konačnom obračunu koji podrazumijeva porez u odnosu na ostvareni dohodak obrtničkih radnji koji posluju na području općine, ali i otvaranja novih. Značajan utjecaj na finansiranje budžeta imaju prihodi od indirektnih poreza. Tu svakako ne smijemo zaboraviti i novu šifru prihoda 717.114, prihodi od indirektnih poreza na ime finansiranja autocesta u Federaciji BiH koje se općinama transferišu od septembra 2018. godine. No, osim toga, općina bilježi rast prihoda od indirektnih poreza ostvarenih po osnovu povrata od PDV-a, što je u direktnoj vezi sa ostvarenim prihodom na području same općine. Ono što je manjkavost, na koju se mnogo puta i ranije ukazivalo, jeste činjenica da općine nema informaciju o ukupno ostvarenom prometu na svom području, odnosno podatke o bruto plati, a s tim u vezi otežana je kontrola visine pripadajućih sredstava po tom osnovu. To dodatno usložnjava i sam način raspodjele ovog prihoda koji je definisan Zakonom o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji BiH. S tim u vezi nadam se da ćemo preko delegata u Domu naroda pokrenuti inicijativu za izmjenu ovog zakona kako u pogledu raspodjele ovog prihoda, tako i ostalih javnih prihoda koji su predmet raspodjele u okviru ovog zakona. Rast prihoda bilježi i komunalna taksa na istaknutu firmu gdje nije došlo do povećanja visine takse, jer su obaveze po ovom osnovu definisane odlukom o komunalnim taksama i tarif taksi na istaknutu firmu i drugih komunalnih taksi još od 35.2013. godine. Do povećanja u naplati je došlo dijelom zbog otvaranja novih poslovnih subjekata, a dijelom zbog efikasnije naplate od strane porezne ispostave Vagale, čijoj nadležnosti je provedba navedene odluke u smislu naplate utvrđenih obaveza po osnovu komunalne takse u skladu sa odredbama Zakona o poreznoj upravi Federacije Bosne i Hercegovine pod zakonskim aktima. I ovdje zaista moram pohvaliti novog šefa poslovnice, gospodina Karavljovića, koji je vrlo kooperativan kada je u pitanju saradnja poreske i općine Vagale. Samo u prošloj godini gotovo 1,8 miliona konvertibilnih maraka izdvojeno je za projekte u mjesnim zajednicama, naglasio je načelnik i dodao: veliki udio u izdvojenim sredstvima odnosi se na sanaciju i rekonstrukciju infrastrukture iz vlastitih i namjenskih sredstava koja je oštećena usled vremenskih nepogoda. Potom jedan dio se odnosi na prevenciju u dijelovima gdje postoji bojazan od posljedica velikih količina padavina u narednom periodu. Naravno, tu imamo i tekuće održavanje lokalnih cesta, održavanje i izgradnju javnog rasta područja općine, što je svakako sastavni dio infrastrukture. U navedenom iznosu, naravno, osim vlastitih sredstava općine Vagale, nalaze se i sredstva viših nivoa vlasti za različite projekte, poput izgradnje novih infrastrukturnih objekata, kao što je novi gradski park, gdje osim namjenskih doznačenih sredstava od strane Fonda za zaštitu okoliša i dio koji se finansira općina Vagale vlastitim sredstvima. Uređenje dvorišta, izvođenje radova u svetištu Svetog Leopolda Mandića općina Vagale također sufinansirala sa jednim dijelom sredstava, sufinansiranje otkrivanja zgrade društvenog doma i ambulante i mjesna zajednica Kosova i drugi projekti, što je već navedeno u obrazloženju koji je sastavni dio ovog izvještaja o izvršenju.